Danas ću vam, moji dragi gledatelji, pričati o nevjerojatnom utjecaju vode koje imaju na naš organizam, što veliki broj vas nikada nije ni znao. I veliki problemi mogu nastati ukoliko ne unosite adekvatnu količinu vode svaki dan. Govorit ćemo zašto vama treba minimalno 2 litre, a ponekad i puno više vode za normalno održavanje vašega zdravlja. Osoba bez hrane u ekstremnim uvjetima može preživjeti i do 30-40 dana. Međutim, bez vode maksimalno 3 do 5 dana. Prosječno ljudsko tijelo se sastoji od 70% vode, iako koncentracija u tijelu se razlikuje od osobe do osobe. Nama voda treba skoro za sve funkcije u tijelu, a da toga nismo ni svjesni. Od probave, apsorpcije, cirkulacije do same ekskrecije, što je jako bitno za reći. Jedan od onih primarnih razloga zašto trebate unositi vodu svaki dan, i dok nisam zaboravio, na kraju emisije ću vam reći koje su najveće opasnosti, dakle, vode koje vi redovito konzumirate, to je isto, dakle, bitno za napomenuti. Što zapravo voda, jedan od onih glavnih razloga zašto nama voda treba svaki dan. Mi kada unosimo minerale, vitamine ili bilo koji drugi nutrijent u organizmu, da bi došao do bilo koje stanice našeg organizma, nama tu veliku ulogu igra voda, jer ona primarni je prevoznik ili prenosnik, dakle, minerala i vitamina kroz cijelo naše tijelo. Ključan je za održavanje normalne temperature tijela i potiče izbacivanje neželjenih čestica iz tijela. Stoga je kontinuirani unos vode koji izgubimo znojenjem ili ekskrecijom jako bitan. Čim u tijelo padne koncentracija vode, pada i volumen krvi u tijelu. Ako ima manji volumen krvi, odmah se javljaju okidači u hipotalamusu, koji je centar za žeđ u mozgu, koji traži od tijela da utaži žeđ. Ono što je još jako interesantno za reći, i ovo me jako lijepo slušajte, svi moji dragi gledatelji preko 50 godina pa nadalje. Jako interesantno. Naš centar za žeđ sve više slabi i sve manje adekvatno funkcionira što idemo 50, 60, 70 godina. Puno puta ste vi, moji dragi gledatelji, žedni, a imate u starijim ste godinama života, da toga uopće niste svjesni. I puno problema je vezano za dehidraciju i nedostatak vode, a specijalno za vaše tijelo upravo nema adekvatnu količinu osjećaja za žeđ. A usporedo sa tom se događa manjak rezerve vode u tijelu. Naša rezerva vode su puno veće kada imamo 20 nego recimo sa 60 godina. Zbog toga je važno piti vodu kada nismo žedni. Redoviti unos vode sprečava prejedanje, a često se žeđ zamjenjuje za osjećaj gladi, a rezultat toga je dobivanje na tjelesnoj težini. Jedan od onih primarnih razloga zašto vama treba itekako vode biti će, dakle, sprečavanje nakupljanje prekomjerne, dakle, sami tjelesne mase ili prekomjernog dobivanja masnoća u organizmu. Jer apsolutno je potpunosti sigurno, i to je jedan od mojih preporuka svima vama, drugi puta kad budete imali osjećaj gladi, moguće da ste vi zapravo žedni, a da toga niste ni svjesni. Popijete recimo 1 čašu vode i vidjet ćete kako osjećaj gladi se smanjio, i puno puta naše tijelo zamijenio osjećaj gladi i osjećaj za žeđ, i tu možemo, dakle, itekako utjecati. Ono što možemo reći, jako je bitna i kvaliteta vode koju pijete. I bitna je za sve funkcije našega tijela, od probave do izbacivanja toksina u organizmu. Redoviti unos od 2 litre vode svaki dan utječe na smanjivanje napada anksioznosti, smanjuje rizik od gastritisa i žgaravice, bolova u mišićima, kolitisa, valuka i puno drugih poremećaja koji se lako mogu riješiti pijenjem vode. Ono što je ključno za reći, dakle, vi kada redovito pijete vodu, dakle svaki dan 2 litre, 2,5 litre koliko treba, vi dajete značajno veću šansu u organizmu da čim prije izbaci nakupljene toksine i otrove. I tu veliku ulogu igraju dakle, normalna količina vode sa funkcijom jetre, i još bolja, još interesantnija uloga vode biti će funkcija samih bubrega. Možemo reći, bez dovoljno unosa vode u tijelu, u organizmu nakupljano jako puno toksina i otpada. Uz pomoć bubrega otpadni proizvodi, poput mokraćne kiseline, ure, laktične kiseline, odlaze iz tijela. Međutim, bez dovoljno vode u tijelu, puno otpadnih tvari ostaje u nama. Ovo je posebno bitno za rad bubrega, koji su prvi na udaru kada toksini ostaju u samome tijelu. Jeste mi, dragi moji gledatelji, shvatili?
Adekvatan funkcija bubrega, izbacivanje toksina i organizma ide sa normalnom redovitim unosom vode. Isto tako vodite računa da puno bolja koncentracija kisika po bilo kojem dijelu našega tijela biti će sa normalnim unosom vode. Jer normalan unos vode potiče bolju cirkulaciju, naravno, krvi, imat ćete više snage, više energije i slično. Kad imate manju koncentraciju vode nego što bi trebali, sve perspektive ide na puno golju šansu da se pogoršaju. Voda pomaže prenosu nutrijenata i kisika do stanica i regulira temperaturu tijela kroz perspiraciju. Voda je bitna za osobe koje imaju artritis i osobe koje se bave sa sportom, jer voda omogućuje puno bolji rast zglobova, što je jako bitno za reći. Dakle, svi vi koji imate kronične probleme sa bolesnim koljenima, kukovima, recimo bolesnim leđima i naravno koji se bavite sa sportskim aktivnostima, ili ste možda jedna od onih osoba koji se radi one teške fizičke napore svaki dan, dakle vi vjerujte, uz specijalno znojenje vi izbacujete puno više tekućine i vama puno više vode treba svaki dan. Voda podmazuje vaše zglobove, preneseno znači manje vode, više problema sa zglobovima, naravno i obrnuto. Pluća trebaju dovoljnu vlažnost da adekvatno obrađuju kisik i ugljični, dakle monoksid i dioksid, a voda igra ključnu ulogu u disanju. Oko 500 ml vode dnevno izgubimo sa samim disanjem, a što ste više aktivni, to više vode trebate svaki dan. Neadekvatan unos vode direktno je vezan sa debljanjem, slabijim mišićnim tonusom, probavnim poteškoćama, lošim funkcioniranjem većine organa našega tijela, uključujući mozak, zglobove, pluća i bubrege. I to je jako bitno za reći. Dakle, moja preporuka će biti da redovito konzumirate barem 2 litre vode, ali puno puta će vam trebati i više u jednome danu. Dakle, rekli smo, ako većina vas svakodnevno unosi puno manje vode nego što bi trebalo, u punoj ste većoj perspektivi pogoršavanja vašega zdravlja. Voda nije skupa i ako pijete prosječno 2 litre vode, vaše tijelo će raditi puno bolje. I još par bitnih informacija. Kada pijete vodu iz slavine, često u njoj nalazite neželjene supstance, kao što su željezo, živa, bakar i ostali teški metali, koji se prirodno nalaze u tlu. Ostaljene neželjene supstance uključuju azbest, cijanid, herbicidi, pesticidi, industrijske kemikalije, pa čak viruse, bakterije i gljivice, a vjerojatno ste čuli da u vodi često nalazimo klor, fluor, fosfate i sami aluminij. I ono što najveću zabrinutost zapravo predstavlja, i veliki broj vas osoba zna, klor, azbest, pesticidi, herbicidi se često nalaze u vodi iz slavine koju pijete. Kako to izbjeći? Možda je najbolja i najjednostavnija verzija da svu vodu koju konzumirate pokušajte filtrirati. Mi danas imamo super jednostavnu verziju, kupiti filtere za vodu, posude, bokale, čak imate i male bočice koje već u sebi imaju filter i oni filteri su sastavljeni od tisuće sitnih malih, ajmo tako reći, prozirnih manjih filtera koji kada pijemo vodu ili procjedimo vodu kroz nju imamo puno bolju perspektivu o našem zdravlju. Međutim, htio sam za današnju emisiju reći, dakle, vodite, moji dragi gledatelji, računa da uzimate vodu svaki dan, jer to može biti super jednostavan način poboljšavanja vašega zdravlja. Moji dragi gledatelji, i da li vi redovito pijete vodu? Ajde, budite iskreni, pa komentirajte dolje ispod video zapisa. Biće, mislim, interesantno čuti vaše. Želim vam toplo preporučiti moju prvu knjigu. Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. Zašto trebate imati ovu knjigu? Prije svega, što ćete na pravilan način naučiti prakticirati isprekidani post, koji je najmoćniji alat za očuvanje vašega zdravlja. Moja knjiga će vas naučiti kako se zaštititi od raka, spriječiti srčani i moždani udar, demenciju, očuvati zdravlje zglobova i još mnogo ostaloga. Na savršeno prirodan način. Ako želite naučiti ključni režim prehrane za vaše zdravlje, knjigu odmah možete kupiti na poljskom, njemačkom, engleskom i hrvatskom jeziku.
putem moje nove web stranice www.mariolab.hr. Ne propustite ovu jedinstvenu priliku da naučite kako isprekidanim postom možete poboljšati svoje zdravlje i podružiti svoj životni vijek.